kako budu pogodili teško. O, riknuo je ovaj motor. Nije. Sad ću ga puno paliti. Hoće li pogoditi? Ali jako je brzo sam. Ja sam Drago Ruga, zamjenik vatrogasnog zapovjednika grada Zagreba za dobrovoljno vatrogastvo. I evo, možete nam krenuti sad s opisom ove vježbe, što sve danas radite? Znači, danas izvodimo vježbu u sklopu vježbe civilne zaštite. Vježba se naziva Sava 2022. godina, u kojoj sudjeluje sve operativne snage civilne zaštite, u kojoj su glavna operativna snaga vatrogasci. I ovdje imamo, znači, izvodimo vježbu prebacivanje operativnih snaga preko rijeke Save, u kojoj imamo, znači, preko puta je bolnica Blato, nedovršena bolnica Blato, u kojoj ćemo izvršiti vježbu spašavanje iz ruševina, u kojoj će sudjelovati osim samo vatrogasnih snaga i civilna zaštita, potresni psi, gdje ćemo izvlačiti unesrećene koji su stradali uslijed potresa. Suzi, del, ajmo, del, idemo. Daj, ajmo si dobro. Del, del. Dođi, cura. Bravo. Moliš mješa. Brze sam. Jaka je matica, da. Baš gledamo koliko treba dečkima sa jetovima drže na gazetu. Stvar ono. Da, jedino ovo. Da, to ovoga... Ja sam rekao, mi smo tu, mi ćemo dati petim drugu, koliko bude bilo potrebno. Mislim da je dobro sve koordinirano i organizirano, ne samo sa gradskim uredima, nego i sa svim drugim službama, od Crvenog križa, HGSS-a, znači civilne zaštite općenito, isto tako državne, tako da vatrogasci, evo svi se tu na neki način sudjeluju. I radi se vježba koju se nadamo da se neće nikad trebati u realnosti dešavati. To jest da neće biti potreba da se preko Save prebacuje ljude, jer u krajnjoj liniji uložit ćemo nekoliko stotina milijuna kuna u konstrukcijsko pojačanje svih mostova preko Save. Dio toga smo već i odradili, a baš kako bi ih ojačali za nedaj Bog slučajnu obnovu. Možete se referirati možda i na nekoliko situacije koje su se dogodile, koliko su nedavno važne i
Pa jako su važne i ja pozivam sve građane grada Zagreba da se prijave u civilnu zaštitu, u ove civilnu zaštitu opće namjenu, što svatko doista se može prijaviti. Ja isto sam i prije nego što sam bio gradonačelnik godinama bio član civilne zaštite i kad je bio potres bio na terenu, bio sam isto kad je bila pandemija na terenu. To je jedan volonterski rad za zajednicu koji mislim da je nešto je itekako plemenito i pozivam sve građane da se prijave i da se uključe. Thank you.